Dobro jutro svima, poštovani predstavnici medija. Evo, pozdravljam vas sve na tiskovnoj konferenciji Mosta nezavisnih lista uoči parlamentarnih izbora koji će se održati ovu nedjelju. Tiskovna konferencija je znači više lokalnog karaktera. Želimo u biti posjetiti građane Metkovića na ono što se nudi na izbornim listama političkih opcija u našoj izbornoj jedinici, odnosno tko je iz grada Metkovića i doline Neretve na tim listama. Ako se te liste dobro pogledaju, može se vidjeti da na listama obje velike koalicije, one Domoljubne i Hrvatska raste, nema nitko iz Metkovića, što pokazuje u biti odnos tih političkih stranaka prema gradu Metkoviću, ali i utjecaj koje znači, ove naše lokalne organizacije i SDP-a i HDZ-a imaju na svoje središnjice. Zanimljivo je spomenuti da u biti se dogodio jedan presedan da HSS, koji je koalicijski partner HDZ-a na nacionalnom nivou i znači, čovjek koji je gradski vijećnik i predsjednik županijske organizacije HSS-a, u biti nije uspio u tome da itko iz te stranke bude na listi. Ja smatram da je to u biti jedan prešutan dogovor, znači ne smeta nikome iz HDZ-a Stipe Gabrić Jambo i ono što je on činio, ali vjerojatno smeta njegov rejting, on je zamoljen da ne ide na listu, a on će za uzvrat odraditi sve što treba za tu listu u ovoj 10. izbornoj jedinici, a ono što će dobiti nakon izbora neće biti ništa za grad Metković, jer on za grad Metković nije ništa ni tražio, ali će biti za njegovu osobnu zaštitu od sudskog i svakog drugog progona, jer znamo da su u tijeku tri sudska procesa protiv bivšeg gradonačelnika. Ono što u biti pozivam građane Metkovića je da svoje povjerenje daju listi na kojoj se nalaze dva čovjeka iz grada Metkovića, znači naš gradonačelnik Božo Petrov koji je na 14. mjestu i na drugom mjestu do mene ovdje profesor informatike Mario Klobučić, znači visoko na drugom mjestu. Svi znate da ankete pokazuju da Most u 10. izbornoj jedinici ima sigurna dva, evo sad prema nekakvim najnovijim najavama i tri saborska mandata, evo možemo slobodno reći, meni je čast ovdje sjediti do našeg saborskog zastupnika koji će predstavljati grad Metković i biti glas Metkovića i doline Neretve u Hrvatskom saboru. To je ono što je kroz cijelo ovo vrijeme gradu Metković, ali dolini Neretve nedostajalo. Mi smo imali saborskog zastupnika, nažalost njegovo jedino javljanje nije bilo upozoriti na nekakve probleme doline Neretve, on je samo jedan put se javio za riječ i pozvao na berbu mandarina. Ja se nadam da će Mario biti puno konstruktivniji, odnosno uvjeren sam da će biti puno konstruktivniji i kvalitetniji saborski zastupnik, a evo ako građani Metkovića i svojim preferencijalnim glasovima zaokruže i našeg gradonačelnika koji je na 14. mjestu, postoji velika mogućnost da grad Metković dobije i dva zastupnika u Hrvatskom saboru. Most je opcija koja nezaustavljivo raste iz dana u dan, zbog toga smo izloženi napadima ne samo iz HDZ-a i SDP-a, nego i od strane ovih drugih opcija koje nastoje se predstaviti kao treće. Vidjeli smo i ovdje na skupu koji je bio u Metkoviću, u svakom govoru Domoljubne koalicije spomenut je Most, što pokazuje jednu veliku nervozu i strah u biti od tog rezultata Mosta. Ali ja sam uvjeren da je u biti kasno za to, da je narod prepoznao koja opcija nudi promjene i ovo sve što se piše i po medijima i ovo što je general Krstičević pokušao diskreditirati Božu da mu nije pružio ruku, a kasnije su izašle fotografije i to sa njegovog službenog Facebook profila gdje je vidljivo da Božo se ustaje, pruža ruku pristojno. Znači svi ti pokušaji diskreditacije i u biti razmišljanje da živimo u nekakvim drugim vremenima, da će se na temelju toga što se priča na skupovima proširiti laža, da ljudi neće vidjeti na internetu, na Facebooku stvarno stanje stvari, mislim da to neće uspjeti. A isto tako i ovi lokalni portali koji sudjeluju u jednoj prljavoj kampanji gdje se svako dva dana objavi nekakav članak koji je sponzoriran, ispod kojeg nitko nije potpisan i koji vrvi lažima i neistinama, malo nas to sve zaboli i nije lako to sve čitati, ali idemo naprijed, ništa nas neće zaustaviti.
i uvjeren sam da će MOST biti najveće iznenađenje ovih parlamentarnih izbora, a da ćemo se s tim rezultatom boriti za interese svih stanovnika Hrvatske, a posebno za interese stanovnika grada Metkovića i doline Neretve. Evo ja prepuštam riječ našem budućem saborskom zastupniku. Hvala. Sve vas lijepo pozdravljam. Čast mi je zadovoljstvo predstaviti se kao kandidat MOST-a nezavisnih lista na predstojećim izborima. Tijekom svog dosadašnjeg radnog iskustva mogu reći da sam stekao uvid u rad manjih obrtnika, korporacija, ali državnih institucijama na svim razinama obrazovanja, od osnovnog školstva preko gimnazija do visokog obrazovanja. Iz te perspektive mogao sam samo zaključiti da Hrvatska može, a samim time i mora bolje. Timskim duhom lista MOST-a od osnivanja provodi svoja obećanja, a rezultati su nam dali za pravo da tražimo povjerenje svih građana Hrvatske. Tijekom kampanje sa svih strana predstavljeni smo pojedinačno i kao platforma na različite načine, tako da oni koji nas ne poznaju lako mogu steći krivi dojam. Navodno smo treća snaga, treća opcija, često i ljudi s nepoznatim namjerama, ali prava istina je da nismo ništa od toga, već jedini put bez osobnog interesa s jasnim programom reformi koje želimo provesti. Međutim, legitimitet će nam 8.11. dati građani Hrvatske ili će nastaviti s tramputicama kojima idemo već previše godina. Ne postoje prečaci ni čarobni napici koji će Hrvatsku voditi gospodarskom probitku. Postoje samo ljudi. Iskorištenjem vlastitih potencijala Hrvatska će napraviti korak naprijed. Dok se jedni hvale znanjem, htjenjem i umijećem, svima je jasno da u tom ciklusu redovito ostaju kratki u najmanje jednom pogledu. Most nezavisnih lista okupio ljude koji ne igraju igre, ne drže fige u džepu, već uz dokazano posjedovanje znanja žele konačno ići putem koji ima jasan cilj. I što je najvažnije, MOST-ovi kandidati su pokazali u svojim sredinama da uz znanje, htjenje i umiju provesti najavljene promjene. Siguran sam da će ljudi prepoznati naše poštene namjere i dati nam zadatke koje ćemo izvršavati u sljedeće 4 godine. Hvala lijepo. Evo, ja se zahvaljujem Mariju. Pozivam sve građane Metkovića da izađu na izbore u nedjelju. Imaju, znači, po prvi put mogućnost glasovati za ljude koji će predstavljati grad Metković u Hrvatskom saboru i za koje smo sigurni da glas za njih neće biti bačen glas. To je ono uvijek nekakva parola s kojim su ove velike dvije stranke plašile, znači, ljude ako glasuju za neku treću opciju da će to biti bačen glas. Sve ankete pokazuju MOST u svim izbornim jedinicama prelazi izborni prag, znači nema straha od bačenog glasa, podebljajmo taj ulog u nedjelju i u biti omogućimo da MOST, znači sa onim za što se zalaže, konačno pritisne HDZ i SDP i da se ovaj njihov strah koji pokazuju i nervoza pokaže opravdanim. Evo, hvala vam.